Još uvijek je neizvjesna sudbina konkursa Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona za poziciju stručni saradnik za provođenje propisa o oružju, prometu eksplozivnih materija i primjeni propisa o slobodi pristupa informacijama u 6 općina na području Tuzlanskog kantona. Naime, konkurs koji je objavila Agencija za državnu službu Federacije Bosne i Hercegovine raspisan je na osnovu pravilnika o izmjenama i dopunama pravilnika o unutrašnjoj organizaciji resornog ministarstva. Iz ovog ministarstva ističu da je uprava policije ocijenila da pravilnik nije donesen u skladu sa važećom normativom. O ovim saznanjima uprava policije obavijestila i nadležno kantonalno tužilaštvo Tuzlanskog kantona, pod čijim nadzorom se provode operativne radnje i mjere, a o čemu će opet tužilaštvo donijeti konačnu odluku. Također, o navedenom je obavješten i Agencija za državnu službu Federacije Bosne i Hercegovine. Kako ističu iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, predložena je i mogućnost obustave postupka konkursne procedure do donošenja odluke od strane tužilaštva Tuzlanskog kantona. Iz svega toga proizilazi da se još uvijek ne može sa sigurnošću reći hoće li pomenuti konkurs biti poništen ili se može očekivati objava kandidata koji ispunjavaju uslove za prijem na radna mjesta. Dakle, vezani smo upravo ovom odlukom samog tužilaštva po okončanju znači, ovih operativnih radnji aktivnosti, samim tim značimo i samu sudbinu konkursa. Podsjećamo, konkurs je objavljen za poziciju stručni saradnik za provođenje propisa o oružju, prometu eksplozivnih materija i primjeni propisa o slobodi pristupa informacijama, a riječ je o 6 službenika u Tuzli, Gračanici, Lukavcu, Kalesiji, Živinicama i Gradačcu. Prijave na konkurs dostavljale su se do 22. novembra 2013. godine, a u narednom periodu bi trebalo biti poznato da li su kandidati bespotrebno trošili vrijeme i novac.